Humanitarni projekt Dani dobrota održan dva dana u Busovači zamišljen je kao kulturna manifestacija koja se održavala na otvorenom, a na pozornici su se smjenjivala različita kulturno-umjetnička društva, bendovi, kazališne skupine i solisti. Oni koji su željeli na platou ispred osnovne škole izložili su svoje proizvode, a sve s ciljem privući pozornost Busovljaka kako bi udruga Dar srca promovirala još jedan svoj humanitarni projekt. A to je prikupljanje sredstava za izgradnju doma za siromašne, stare i bolesne. Kad kažemo bolesne, prvenstveno mislimo na odrasle osobe sa fizičkim i mentalnim oštećenjima koji bi u tom domu našli jedan svoj centar okupljanja svojih aktivnosti, djelovanja kroz razne sekcije i nešto drugo. S tim da u tom domu se planira naravno imati logoped i pedagog i psiholog koji će pomagati tim ljudima da se što bolje uključe u društvo i normalan život. Kroz razna događanja, humanitarna, ljudi koji se bave nečim rukotvorinama su ovdje izložili. Imamo goste iz Fojnice, korisnike doma Bakovići, djecu iz likovne radionice gradske knjižnice koji su izložili svoje radove i druge. Srednja škola je također tu sa nekim svojim radovima i novac se stavlja u jednu kutiju, znači ništa se ne naplaćiva od ulaznica, od ničega, nego jednostavno ljudi koliko mogu, koliko žele stave u kutiju za prikupljanje početka izgradnje tog našeg doma. Za početak želje svih članova udruge Dar srca kupiti zemljište na kojem bi izgradili dom. Organizatori su zadovoljni kako je akcija prihvaćena u javnosti te zahvaljuju svima koji su na bilo koji način doprinijeli njezinoj uspješnoj realizaciji.